Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav. Na početku smo još jednog nedjeljnog dnevnika. Nakon maratonskog sastanka liječnika i premijera, postignuti su dogovori kojima su liječnici uglavnom zadovoljni. Štrajk liječnika je odgođen. Do kraja mjeseca donijet će se uredba o koeficijentima, odnosno materijalna prava riješit će se zajednički za sve u zakonu o plaćama u javnim službama. Dogovoreno je i da će se vrlo skoro liberalizirati ugovorne obveze po kojima su liječnici plaćali ogromne penale za napuštanje ustanove koja im je omogućila specijalizaciju. No, ostaje pitanje kako riješiti pitanje svih pitanja. Kronični nedostatak liječnika u svim segmentima zdravstvene zaštite, jer njihov je nedostatak toliki da se građani s pravom pitaju tko će nas liječiti. Neki ih trebaju češće, neke rijeđe, no neosporna je činjenica da bez liječnika ne možemo. Građani su toga itekako svjesni. Imala sam kuku, operirana sam, dobar si doktor, nema šta. Je li često kod doktora? Ne, uopće ne idem nije kod doktora. Inače, puno i lijekova trošim, tako da, mislim, nemam primjedbi na njih, nisam imala neugodne iskustva. Građani uglavnom nemaju zamjerke na liječnike, no imaju na zdravstveni sustav u Hrvatskoj, a on ne da je bolestan, on je već dulje vrijeme u terminalnoj fazi. Zato što su stvarno plaće im minimalne za taki posao. I nije ni čudo što su nervozni, znači podržavam. Ako ljudi traže svoja prava, neki nađu. A svoja prava liječnici traže već godinama. Bezuspješno su sindikati i udruge sastančili po ministarstvu, jer tek nakon prijetnje štrajkom i traženja da pregovaraju izravno s premijerom, čini se kako su pomaci napravljeni. Dogovoreni su neki konkretni rokovi za rješavanje doista gorućih naših problema. Razgovaralo se i šire o mnogobrojnim problemima, ne moram ponavljati niti građanima Hrvatske, niti, dakle, svi smo mi svjesni i zdravstveni radnici i hrvatski građani da je hrvatski zdravstveni sustav doista preopterećen mnogobrojnim problemima. Oni nisu nastali preko noći i oni se preko noći ne mogu ni riješiti. Mi smo toga svjesni, ali dinamika kojom su se do sad rješavali ti problemi je doista postala neizdrživa i nezadovoljavajuća. A nakon maratonskog sastanka liječnika i Andreja Plenkovića konkretno je dogovoreno. Uredbom se diže koeficijent specijalizantima i mladim liječnicima za 10%. Dogovor je do kraja travnja. Zakon o radnopravnom statusu liječnika ići će paralelno sa zakonom o koeficijentima u državnim i javnim službama. Postupak izrade očekuje se do ljeta. Dogovoreno je i liberaliziranje ugovornih obveza za mlade liječnike, odnosno onih ugovora koje liječnici nazivaju robovlasničkima. Odnose, znači, sa kaznama od, sad su zadnje u zakonu o zdravstvenoj zaštiti je 250.000 kuna odšteta, ali ljudi koji su prije donošenja tog zakona potpisivali ugovore, to su bile milijunske svote. Da moraju vratiti ukoliko prije odustanu od specijalizacije ili žele odseliti. 5 godina nakon specijalizacije brzo prođe i liječnici tada u naponu radne snage daju otkaze jer se konačno oslobađaju okova robovlasničkih ugovora, pojašnjava Čenan i dodaje. A propustila se prilika da se u ustanovi poboljšavaju uvjeti i da, jer ustanova nije imala potrebe jer ona drži robovlasničkim ugovorom liječnika i nema potrebe poboljšavati uvjete rada, dati mogućnost napredovanja, bolju plaću i slično. Dakle, zbog svega toga se događa i da mladi liječnici uopće ne žele započeti specijalizacije u našim ustanovama, nego čim završe medicinski fakultet odlaze van. Hrvatska je dakle represivnim mjerama pokušavala primorati liječnike da ostanu u svojoj domicilnoj ustanovi, no takvu praksu, tvrdi Čenan, ne poznaje ni jedna evropska zemlja. No kako onda riješiti krucijalni problem hrvatskog zdravstva, nedostatak liječnika? Mi smo početkom prije jednog mjesec dana raspisali nerealizirane specijalizacije iz 2020. 2021. i 2022. jer to je bilo 20 specijalizacija na koje se javio jedan kandidat. Nedostatak bolničkih liječnika vidljiv je na velikom broju odjela. S druge strane, druga su vremena, pa za neke specijalizacije koje su prije 30 godina bile nezanimljive, danas vlada veliko zanimanje. Veliki interes je za radiologiju, veliki interes je za uho, grlo, nos, oftalmologiju,
dermatologiju, znači to su sad u ovom trenutku atraktivne specijalizacije. Kao kažem vam, prije 30 godina ginekologija, kirurgija, to je bilo ono da su ljudi čekali po 5 godina da dobiju specijalizaciju. Ne bi ja rekao manje odgovornosti, jel? Možda su manje, možda je manja šansa da ćete nešto pogriješiti, jel? I možda je uže specijalizacija, lakše se nekako uže specijalizirati, jel? I fizički je lakše rad, jel? Ovo je kirurgija, ginekologija, to je i fizički naporni rad, ali jednostavno mladi ljudi biraju ono što im je u ovom trenutku poželjnije. Jel? Zato je pitanje tko će nas u budućnosti liječiti već neko vrijeme bez pravog odgovora. To se ja pitam, da vam pravo kažem. Ne znam, dugo se čeka na red. Ne znam, žalosno. Ja kažem, mnogi pacijenti kažu, joj, ovaj doktor nakav šutite, budite zahvalni da imate bilo kakvog doktora. A pogotovo doktori koji se zalažu, koji prime da danas po 40-50 pacijenata, treba imati koncentraciju za taj posao. Jedan problem naslanja se na drugi. Liječnika nedostaje i zato oni koji rade imaju puno prekovremenih sati, a to im je do sada zakon branio. Liječnici su u konstantnom prekršaju jer mogu samo nekih 8 sati tjedno raditi zamjenu legalno. Dakle, jasno je da ako ja trebam izostati tjedan dana zbog bolovanja godišnjega i ako netko može mene mijenjati samo 8 sati, on može pokriti samo jedan dan u tjednu. Mi smo već nekoliko puta, ja kao odgovorna osoba ustanove, sam ih bio na sudu zbog toga jer mi praktično smo stalno u prekršaju po zakonu o radu. Ali po zakonu o zdravstvenoj zaštiti moramo osigurati 24-satnu dostupnost zdravstvene zaštite. Država je nakon sastanka liječnika i premijera obećala osigurati 76 milijuna eura godišnje za veće plaće, a s prekovremenim satima taj iznos povećat će se na 100 milijuna eura. No za privući mlade ljude da studiraju medicinu potrebno je puno više. Sustav, smatra doktorica Čenan, treba konačno početi iz korijena mijenjati. Svaki put počinje prvim korakom. Dakle, trebamo napraviti prvi korak. Nećemo riješiti 100 problema odjednom, ali ako riješimo jedan do ljeta, jedan poslije ljeta, jedan početkom sljedeće godine, već smo nešto napravili. Do sada to nismo imali. Do sada smo imali sastanke po ministarstvima već koje su trajali godinama i koji nikad nikakve nisu donosili konkretne rezultate, nego samo obećanja. Nadamo se da se to sad mijenja i da će se to promijeniti. Ja vjerujem da će se problem riješiti. Znači, uvijek je bilo tih nekakvih nedostataka liječnika, pa se to na neki način rješavalo. Prije se to više administrativno rješavalo, jednostavno dobili ste naredbu da idete raditi. Sad to više ne možemo i ne želimo, jer jednostavno najbolja stvar za sve je dogovor. A jedino način da se naći neki modeli stimulacije ljudi da dođu u manje sredine, u manje atraktivne mjesta. Jer ako se problem ne krene sustavno rješavati, uskoro nas neće imati tko operirati, neće imati tko voditi trudnoće i porode ili liječiti djecu. A u nastavku, uobičajeno nedjeljom, slijedi tjedni pregled najvažnijih zbivanja. Priču je zakotrljala Ana Vuković, koja se početkom 90. godina doselila iz Subotice u Županju. Već tada je posjedovala zavidnu kolekciju uskrsnih jaja. Skromna i samozatajna kakva jest, susjed je predložila da se uprizori izložba. Ideju je obje ručke prihvatio i tadašnji župnik. Danas, 22 godine poslije, izložba uskrsnih jaja prerasla je granice grada Županje. Uz Anu Vuković i Anku Pejić, tu su i druge županjke koje izlažu, ali i gosti iz drugih gradova. Ova lijepa priča potvrđuje da je crkva živa vjera, a svi koji potpisuju ovu izložbu žive je u punom smislu tih riječi. Šlingano, ukrašeno slamom ili nekom drugom tehnikom, svejedno je. Svako je priča za sebe, malo umjetničko djelo. Iz Anine bogate kolekcije u vitrinama je izloženo 600 jaja. Skuplja ih godinama i posjeduje ih ne samo iz Hrvatske, već iz cijelog svijeta.
Ove godine nisu izložena sva jaja, ostalo je pa barem još ovoliko bi mogli opremiti, jer zaista ima puno, a svako je jaje zaslužuje da bude na izložbi. Ona su iz raznih krajeva i sva su mi jako draga, ali moram priznati da slamarska iz mog kraja su mi najdraža. I svake godine i oni rade nova, ima noviji, a imamo čak i iz, iz Turske i iz Engleske. Sve ono što je ovdje, dakle izričaj vjere ljudi koji žele o svetkovini Uskrsa dočarati bogatstvo onoga što Bog daje čovjeku. E sad kad Bog od Boga primio nešto veliko, onda naravno pokušamo kroz naše maleno ljudsko i stvoriti i oblikovati. Nova financijska perspektiva i promjene koje su uslijedile u financiranju i provedbi mjera u poljoprivredi razlog su upriličenoj demonstracijskoj aktivnosti za stočare i mlade poljoprivrednike u Iloku. Tema na koju je stavljen naglasak bila je digitalizacija poljoprivrede, korištenje poljoprivrednih aplikacija i servisa, odnosno Agronet aplikacije i Vetis sustava, jedinstvenog registra domaćih životinja. Demonstracija korištenja ovih dvaju sustava dobra je podloga za usvajanje informatičkih vještina među poljoprivrednicima, osobito znajući da je prosječna starost nositelja OPG-ova u Hrvatskoj 60 godina. Koliko jedan mali babska ima stoke? U stoke u Babskoj je bilo prije jako puno, znači svaka druga kuća imala krave i muzne krave i teladi i tako toga, sada jako malo, znači dva ozbiljna stočara, nažalost, a bilo ih je sigurno jedno 50. Sve manje i manje ima stoke, gasi se ta poljoprivredna gospodarstva, ali naravno da ima puno jak smjera i stalno ima tih mjera, tako da većinom tih mladih stočara koji imaju neku budućnost koji misle da će to biti bolje ako se prati i ovih novih mjera i sve, tako da mislim da će to biti puno bolje u budućnosti. U hrani treba znati uživati, biti umjeren i naučiti se da nepce nagrađujemo zdravim zalogajima. Kada je najslađe treba stati, 5 manjih obroka dnevno, dosta tekućine i najmanje pola sata fizičke aktivnosti blagodati su za naš organizam. Svi ćemo ustvrditi da sve to znamo, ali podaci će nas demantirati jer pretila smo nacija. K tome još kada su blagdani ili kada smo na odmoru, pod opuštanje ubrajemo svakako i unos veće količine hrane, opravdavajući se da ćemo eventualne viškove skinuti kada budemo počeli raditi. Jesmo li i ovih blagdana unijeli više hrane no što smo trebali, prejedali se ili smo pak bili umjereni? Općenito je smo mi nacija koja za blagdane jako puno unosi mesa, kolača, čak i alkohola. I stvarno je organizmu nakon svega toga potrebna nekakva detoksikacija. Sad idemo jesti juhice nekakve, variva ono što se zapravo inače izbjegava i smanjiti meso stvarno na onaj minimum kroz neko vrijeme. Ono što nas zabrinjava što je udio osoba koje imaju prekomjernu tjelesnu masu i debljinu sve veći. I to već od najranije dobi. Tako da su rezultati nekakvih istraživanja pokazali da te brojke iz godine u godinu rastu. Ovim putem nam svakako savjetujem da sa na neku aktivnost odabere svako za sebe koja mu najviše odgovara. Pa to može biti šetnja, to može biti rad u vrtu, može biti bilo koji oblik kretanja, ali svakako znači da se i o tome vodi računa da se svakodnevno dovoljno kreće. Treba planirati obroke unaprijed kako bi izbjegli to prejedanje, izbjegavati grickalice i znači voditi računa o tome što jedemo. Kako doskočiti problemima koji su zahvatili i pčelarsku proizvodnju, te što učiniti po pitanju održivosti proizvodnje pčelinjih proizvoda, razgovaralo se na okruglom stolu u Vukovaru, kojeg su zajednički organizirali Veleučilište Lavoslav Ružička i Udruga pčelara Vukovar 91. Cijene meda u odnosu na susjede u okružju, ali i ostatak Hrvatske, ovdje na istoku znatno su niže, a proizvodnja poskupjela je 100%. Klimatske promjene učinile su svoje. To
To su tek neki od problema koji su istaknuti, jer biti pčelar u ovim uvjetima proizvodnje, no i opstati u takvim uvjetima, nije lako. Inflacija je zaplesala u najžešćem ritmu. Proizvodnja nam je poskupila preko 100%. Poskupilo je gorivo, poskupilo je šećer za prihranu, poskupile su pogače. Jednostavno je sve poskupilo. Apsolutno, moja preporuka je udruživanje, zato što ste onda jači na tržištu. Znači, imate veću snagu i u smislu pregovaranja i u smislu ulaska u trgovačke lance i tako dalje. Malim OPG-ovima, jer oni nemaju financijski, nisu jaki, jel? Znači, to sve postaje otegotna okolnost, ali naravno ne znači da oni ne mogu uspjeti u tržištu. Budućnost pčelarstva je svjetla, ja vjerujem da će se prirodni med i dalje tražiti bez obzira koliko neki ga pokušavali napraviti bez pčele. To ne ide. U lapidariju Gradskog muzeja Vinkovci održana je najavna medijska konferencija ovogodišnjeg izdanja manifestacije Rimski dani, koja je, podsjetimo, prošle godine prvotno odgođena, a onda i otkazana. Rimski dani nisu održani niti dvije prethodne godine zbog pandemije koronavirusa. Ovogodišnje, jubilarno izdanje popularne manifestacije bit će održano pod prigodnim geslom Decenalija, 10. rimski dani u Rimkovcima. Ove godine obilježavamo 10. rimske dane, odnosno kako bi se to u rimsko doba u Rimkovcima, odnosno Cibalama, obilježilo Decenalija. Decenalija je jedan stari festival koji potiče od Augusta, prvog rimskog cara, koji je 27. godine stupio na tu dužnost. Međutim, odbio je tu dužnost, vratio je narodu. Na što je narod odbio prihvatiti tu dužnost jer bio jako zadovoljan Augustom i oni su mu je vratili nazad. I tako je ustanovljen festival Decenalija. Kao i svake godine prije svečanog večernjeg programa ulicama grada proći će u mimohodu svečano odjeveni Rimljani. Bit će tu naravno i jahača. Jako je velik interes iz godine u godinu za sudjelovanjem na tom mimohodu, pa pozivamo evo ove godine sve one koji nam se može žele pridružiti da nam se čim prije jave u turističku zajednicu. I ovdje naravno u muzeju, ali u najljepšem ambijentu, a to je u našim Lenijama. Kroz te dane moći ćemo uživati u Vinkovcima koji će se vratiti 2000 godina unazad, ali u svakom slučaju uživati i u nekim stvarima koje nismo imali do sada priliku, a to će biti u gastronomiji, u zabavi, na jedan stvarno drukčiji način. Pozivam sve u lipnju od 16. do 18. da dođu, podrže rimske dane, da sudjeluju u svemu onome što ćemo pripremiti i da rimski dani poprime u najmanju ruku masovnost naših vinkovačkih jeseni u nekim budućim godinama. Vukovarci okupljeni oko građanske inicijative za Vukovarsku zaobilaznicu, kako su i najavili, održali su mirni prosvjed i zatražili hitno rješavanje ovoga za njih gorućeg problema. Zatražili su od Hrvatskih cesta da raspišu javnu nabavu i krenu u izgradnju Vukovarske obilaznice, ali i da se do izgradnje obilaznice pronađe alternativno rješenje. Nama su kuće ispucale, mi više ne možemo spavati. Jednostavno, kvaliteta života je na jednoj jako teškoj razini. Znači, kvaliteta života kod nas na Lušcu je došla do granice neizdrživosti. Prolaze vlade, prolaze ministri, mute i obmanjuju i jedni i drugi. Vukovar ostaje bez svoje obilaznice. Ovim ljudima je dosta, Vukovaru je dosta i apsolutno kao gradonačelnik grada Vukovara i podržavam u ovome. Toliko u ovom dnevniku, poštovani gledatelji. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Lijepi pozdrav.